Dobro more, dragi pomorci. U lipnju je potpisan još jedan ugovor kojim su osigurana radna mjesta hrvatskih pomoraca. Ugovor je potpisan krajem lipnja u Ministarstvu pomorstva, prometa i infrastrukture. U ime Ministarstva pomorstva, prometa i infrastrukture sudjelovao je ministar Siniša Hajdaš Dončić, zamjenik ministra Zdenko Antešić i pomoćnik ministra Igor Butorac. U ime Ministarstva rada i mirovinskog sustava sudjelovali su ministar Mirando Mrsić i pomoćnica ministra Mirjana Rađenović. U Ministarstvu pomorstva, prometa i infrastrukture Predrag Bracoduro je u ime Sindikata pomoraca Hrvatske potpisao kolektivni ugovor za 484 hrvatska pomorca koji plove na brodovima belgijskog brodara Jan de Nul. Uz predstavnike Agencija za posredovanje posla i sindikata potpisivanju kolektivnog ugovora nazočili su i ministar Siniša Hajdaš Dončić te ministar rada i mirovinskog sustava Mirando Mrsić. Potpisana su dva ugovora. Prvi kolektivni ugovor između Sindikata pomoraca Hrvatske i nove tvrtke u Splitu, Maritime Regionis d.o.o., koja regulira uvjete zaposlenja hrvatskih pomoraca na brodovima Jan de Nul grupe, te drugi kolektivni ugovor o ustupanju pomoraca između tvrtke Maritime Regionis d.o.o. i grupe Jan de Nul. Potpisivanjem ugovora osigurano je da će hrvatski pomorci nakon ulaska Hrvatske u Europsku uniju nastaviti plaćati doprinose u Hrvatskoj, te će ostati dijelom hrvatskog mirovinskog sustava. Ulaskom Republike Hrvatske u Europsku uniju 1.7.2013. svi hrvatski pomorci koji plove na brodovima koji viju neku od EU zastava morali bi plaćati doprinose u zemlji čiju zastavu brod vije, a u skladu sa uredbom EU 883/2004 o koordinaciji socijalnog sustava. To znači da bi pomorci koji rade za belgijskog brodara zbog plaćanja doprinosa u Belgiji mogli postati preskupi, pa je postojala opasnost da ih Jan de Nul otpusti. Ovakav model je omogućio hrvatskim pomorcima da ostanu konkurentni na europskom tržištu rada, a ujedno je i osnova mogućeg rada za ostale europske kompanije na kojima plove naši pomorci.